Pozdrav svima! Već sam vam ranije prenijela obavijesti vezane za Zakon o socijalnoj skrbi, a sada imam nekoliko zanimljivih novosti koje se odnose na Vladin novi paket mjera pomoći. Povezano s već ranije spomenutim pravom, svih korisnika prava na osobnu invalidninu da predaju u Centru za socijalnu skrb zahtjev za mjesečnu subvenciju troškova struje u iznosu od 200 kuna, čija se primjena sada prema odluci Vlade proširuje i na račun za plin. Dakle, svi korisnici osobne invalidnine mogu u svom Centru za socijalnu skrb predati i zahtjev za takozvanog ugroženog kupca energenata, te dobiti subvenciju za mjesečne troškove plina i struje u iznosu od ukupno 400 kuna zbog trenutačne situacije poskupljenja. Druga novost se odnosi na već poznato poskupljenje i ubrzani rast cijena, a koje niska primanja ne mogu pratiti, zbog čega je Vlada odlučila doskočiti problemu na način da smanji stope PDV-a. Znate da je PDV za sve bio 25%, no sada će se na neke osnovne potrepštine on smanjiti na 5%, na primjer hrana, meso, riba, jaja, voće, povrće i drugi mliječni proizvodi kao maslac. Također je smanjen PDV i na ogrjevno drvo, pelete, briket. Nadalje, što je posebno zanimljivo za one koji vole izlaziti na koncerte ili, na primjer, nogomet i druga sportska ili kulturna događanja, PDV će biti smanjen na 5%. Na higijenske potrepštine za žene, higijenski ulošci i tamponi, bit će smanjen s 25% na 13% stope PDV-a. Želim samo upozoriti sve da to što je Vlada smanjila stope PDV-a ne znači automatski i smanjenje cijena. Jer, kao što sam rekla, do poskupljenja će svakako doći, a cijene određuju trgovci. No stope PDV-a će doprinijeti da ne rastu nekontrolirano i naglo. Svakako treba biti oprezan s novcem i štedjeti. Na posljetku, mislim da će ova vijest razveseliti puno gluhoslijepih osoba koje su već umirovljene. Sjećate se kako su svi umirovljenici prošle godine dobili COVID dodatak na mirovine? Ove godine će svi umirovljenici ponovno dobiti jednokratnu pomoć ovisno o visini mirovine. Tako će oni umirovljenici s mirovinama do 1500 kuna dobiti 1200 kuna jednokratno. Oni s mirovinama između 1500 i 2000 kuna dobit će 900 kuna. Za mirovine između 2000 i 3000 kuna dodatak će iznositi 600 kuna, a za mirovinu od 3000 do 4000 kuna bit će 400 kuna. Na kraju želim napomenuti kako se ove mjere ne primjenjuju odmah, već će biti u primjeni od 1. travnja. Stoga pazite i zapamtite, jer će tek tada biti isplate ovih naknada. Hvala vam.